Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite još jednu emisiju Za kormilom. Moj današnji gost je gradonačelnik Kutine, Andrija Rudić. Gospodine Rudiću, dobrodošli na Mrežu TV. Hvala lijepo na pozivu. Evo, 6 mjeseci iza nas, iza 2016. godine. Kako ste vi zadovoljni s vašim proračunom? Sa proračunom smo itekako zadovoljni. Imali smo do sada dvije izmjene. Jedna je bila ciljana da bi se postigao konsenzus oko izgradnje nove zgrade za branitelje i za knjižnicu, čitaonicu u Kutini i za još neke nove društvene sadržaje koje bi trebali osvanuti u Kutini kroz, nadam se, 2 godine. A drugi je bio ciljan nakon što smo imali jasne podatke o tome što će vlada, na koji će način ministarstva financirati određene programe. Tako da mislim da smo dobro posložili proračun. Mislim da je to proračun koji unatoč ovoj teškoj situaciji zadržava onaj segment razvojnosti. Ima dosta investicija i dakle nisu sve investicije kroz proračun grada Kutine, ali imamo ih priličan broj koja će zaista biti zaista usmjerena prema tome da se poboljšaju uvjeti prije svega za život naših sugrađana i za poboljšanje sigurnosti građana, prije svega djece u prometu itd. Jeste li zadovoljni sa projektima koje ste zacrtali? Hoće li oni biti realizirani ove godine i zapravo što Kutinčane očekuje do kraja vašeg mandata? Uvijek imamo planova koji nadilaze mogućnosti proračuna. Tako smo i mi ove godine isplanirali 17 milijuna kuna više stvari nego što možemo isfinancirati, ali to je dobro zbog toga što to pokazuje da smo se pripremili ne samo za jednu godinu, nego da dugoročno planiramo neke stvari. Posebno stvari koje bi zapravo trebale pomoći u ovom dijelu zbrinjavanja primjerice otpada. To, nažalost, se mijenja prema preferencijama ministra zaštite okoliša. Prije godinu dana je vrijedila jedna stvar, sad vrijedi druga stvar. Mi se tome, nažalost, kao jedinice lokalne samouprave moramo stalno prilagođavati, ali to nije lak posao. Međutim, neke stvari smo se dobro zacrtali i one su već pripremljene. Ići će sad uskoro i na gradsko vijeće neke odluke koje će pomoći da se donese odluka konačna na koji način ćemo zbrinjavati primjerice otpad. Također smo, ono što moram napomenuti, da smo nezadovoljni što nam je jedna, po nama, po svim gradonačelnicima i načelnicima općina i županima, nesmotrena odluka da se ide u poreznu reformu prije godinu i pol dana. Uzela nam je 6 milijuna kuna iz proračuna, to je ogroman novac za grad Kutinu i kada uspoređujete proračun grada Kutine sada ove godine i prije recimo 10 godina, razlika je 17 milijuna kuna, to je ogroman novac godišnje. Dakle, sad si zamislite što mi sve možemo napraviti za 17 milijuna kuna. Međutim, ovo su situacije u kojima se moramo snaći i mi smo upravo uspjeli ono što smo i planirali. Prije svega otvorili smo si mogućnost financiranja iz sasvim drugih izvora nego što se do mog dolaska na mjesto gradonačelnika koristilo. Dakle, povukli smo oko 20 milijuna kuna iz europskih fondova u samo 2,5 godine. Također smo u dogovorima i razgovorima sa nacionalnim vlastima uspjeli povući za čitav niz projekata. Ove godine ćemo u dogovoru sa Hrvatskim cestama i Ministarstvom pomorstva, prometa i infrastrukture izgraditi nogostup u Šartovcu uz vrlo prometnu i opasnu cestu D45, gdje smo imali jedan nesretan slučaj, zapravo niz njih, ali jedan koji je posebno skrenuo pažnju prije 2 mjeseca. Koji je bio u medijima vrlo često. Točno, i ove godine dobili smo i sredstva iz nacionalnog programa za sigurnost cestovnog prometa, 1.960.000 kuna. Upravo smo danas otvorili ponude. Čini mi se da je jedna kutinska tvrtka dala najpovoljniju ponudu i mislim da ćemo ove godine sa svojim udjelom od 400.000-500.000 kuna uspjeti izgraditi i nogostup u Zagrebačkoj ulici, koji isto tako uz županijsku cestu 3124 vrlo prometan pravac. Taj pravac je isto vrlo bitan za sve one koji dolaze iz pravca Repušnice i iz Repušnice, zbog toga što je nogostup dosta loš, imamo dosta biciklističkog prometa i to
apsolutno treba napraviti nešto da se oni sigurnije osjećaju. Ove godine ćemo to napraviti do Repušnice, a sljedeće godine nadam se da ćemo opet pobijediti na ovom natječaju za nacionalnog programa sigurnosti cestovnog prometa i da ćemo sljedeće godine, kada ćemo imati spremnu i drugu fazu ove naše prometnice, odnosno pješačko-biciklističke staze prema Repušnici, odnosno do centra Repušnice, i to izgraditi. Kada bi to mogli očekivati? Vi ste jučer, ako se ne varam, poslali Hrvatskim cestama zahtjev. Mi smo zahtjev poslali prije nekoliko mjeseci i uskladili smo se sa Ministarstvom prometa, pomorstva, infrastrukture i Hrvatskim cestama. Jučer je samo prinesena cjelokupna dokumentacija, to je izrada te dokumentacije bila duga i naporna, jer tamo je bilo jako puno imovinsko-pravnih odnosa i uvjeta koji su se morali zadovoljiti. To su stvari koje jednostavno dugo traju. Dakle, to nije nešto što možemo preko noći napraviti, riješiti pitanje izgradnje nogostupa. Iako ja mislim iskreno da je prilikom otvaranja osnovne škole u Kutinskoj Slatini, područne škole u Slatini, trebalo izgraditi taj nogostup. I tu infrastrukturu. Mm-hmm. To je preduvjet za sigurnost djece u prometu. Zašto to nije bilo gotovo riješeno prije? Evo, i prije vas, recimo. To je jako teško pitanje kada ga postavite meni. Možda jednostavno nije bilo dovoljno volje ili u tom trenutku mogućnosti da se riješi, iako je tada bio značajno veći proračun grada Kutine. Ali pustimo to, mi ćemo sada to riješiti. Dan ljubaznosti u prometu je upravo danas. Kakvi ste vi u prometu? Da. Ja sam vas zamolio da me to ne pitate. Ne, šalim se. Dakle, ja sam, što se mojih kolega tiče, vozač koji malo brže voli povesti i jesam, naplaćao sam se povremeno kazni, međutim, mislim da sam dovoljno oprezan vozač i da zapravo prema broju kilometara koje sam napravio u posljednjih, recimo, 7 godina i incidentnih situacija u kojima sam sudjelovao, mislim da sam prilično kvalitetno to izbjegao, te incidentne situacije. Važno mi je da zapravo su Kutinčani sigurni u vašem gradu, da vi brinete o takvim stvarima. Pa mi smo pokrenuli čitav niz projekata koje upravo na to ciljaju. Dakle, imali smo nekoliko mjesta u Kutini gdje, na području grada Kutine, gdje su naši pješaci bili ugroženi. Jedan od prvih projekata koji smo uopće u mom mandatu napravili jest bila upravo biciklistička, odnosno ne, pješačka staza u Cvjetnoj ulici. Ta Cvjetna ulica zapravo služi za svu djecu koja dolaze iz nekoliko ulica kada idu u osnovnu školu Mate Lovraka. I prvi pravi projekt vrijedan oko 350 000 kuna bio je upravo taj nogostup koji se dugo čekao. Pokrenuli smo čitav niz izrade dokumentacije projektnih rješenja za primjerice u Batini, na Kutinskoj Lipi, u Repušnici, evo, Šartovac, Zagrebačka ulica, čitav niz tih projekata koji bi zapravo trebali pomoći da se pješaci i posebno djeca sigurnije osjećaju u prometu i da budu zaštićeniji. To je vrlo važno. Dakle, neki to kažu da su to mali projekti. Ja kažem da su to vrlo važni projekti. To izravno utječe na sigurnost građana, na osjećaj da se naše sugrađane sluša. Dakle, da mi koji vodimo grad slušamo, a mi to radimo kroz čitav niz kutinskih razgovora, kroz zborove građana, svake godine posjećujemo sva naša naselja i slušamo što nam ljudi kažu. Ponekad ne kažu, gledajte, nama je nužan, recimo, obnova doma, nego kažu, radi naše djece izgradite nam nogostup. Ako to ljudi kažu, mi smo tu da ne da ispunjavamo želje, nego da zaista procjenimo koje su zaista stvarne potrebe i koji su prioriteti. Na tim kutinskim razgovorima, i mi to redovito radimo, upravo te prioritete uvažavamo od strane građana. Znači, otvoreni ste vašim građanima? Pa mislim da smo otvorili čitav niz novih kanala komunikacije, a sada otvaramo još jedan novi, a to će biti jedna nova mobilna aplikacija za pametne telefone.
gdje će, osim što će biti informacija od strane grada, biti dvosmjerna ova komunikacija, gdje će naši sugrađani moći preko svoga pametnog telefona prijaviti sve ono što ih smeta u gradu, ali gdje će moći, ja apeliram da nas i pohvale povremeno, da pohvale ono što im je dobro u gradu. Primjerice, ako je strgana klupa, vi ćete uzeti tu aplikaciju, otvorit ćete, ona će imati GPS lokaciju i naš komunalni redar će znati gdje treba sljedeća intervencija naših komunalaca biti, što treba popraviti, gdje je parkiran možda neko ko je krivo parkiran i tako dalje. Dakle, to su sve stvari s kojima se pokušavamo približiti našim sugrađanima. Otvorili smo, dakle, niti jedan gradonačelnik prije, nažalost, nije išao u ovakav sistem razgovora sa građanima. Svake godine jedan zbor građana u svakom naselju, ako baš nije svake godine jedan, ali sigurno je jedan u dvije godine. Tako da to je prvi put mi smo otvorili tu praksu. Zanimljiva aplikacija. Sigurno će se svidjeti. Sigurno će biti ono što kažu trolanja, ali ja sam uvjeren da to može pomoći još efikasnijoj komunikaciji i rješavanju problema koje naši sugrađani zaista primjećuju. Pa makar to bilo, evo, našli smo čavao na ulici, mislim, sad pretjerujem, ali ovdje je ugažena trava ili već nešto. Ali mislim da je vrlo bitno da naši sugrađani osjete da ih se sluša. Htjela bih se vratiti još samo kratko na ono što ste spomenuli, problem otpada. Nije to samo problem u vašem gradu, nego u cijeloj Hrvatskoj dugi niz godina. Taj problem se zaista treba riješiti. Pa možda da kažete, razdvajali Kutinčani otpad za početak? Mi smo krenuli sa jednom minimalnom separacijom otpada. Odvajamo papir od ostalog otpada. A s obzirom da se u međuvremenu na nacionalnoj razini promijenilo viđenje kako će se neke stvari rješavati. Dobro da nismo neke stvari primijenili prije, zato što bismo ih morali sada već opet mijenjati. Tako da, evo, priprema se upravo jedan dokument koji će ići vjerojatno na sljedeću sjednicu gradskog vijeća, koja će biti u 7. mjesecu nakon ove 27.6. i na kojoj će se raspraviti taj novi sustav zbrinjavanja otpada, gdje će biti studija izvedivosti, odnosno isplativosti ulaganja. I uvjeren sam da smo izabrali najoptimalniji sustav za grad Kutinu. To smo dosta dugo analizirali, slušali smo i građane. Naša tvrtka Eko Moslavina je napravila čitav niz konzultacija sa građanima, otvorila je kanale komunikacije i uvjeren sam da će rješenje koje će se ponuditi, koje će se implementirati u narednih godinu i pol dana, ja vjerujem, da će biti takvo da neće dopustiti da se poveća cijena zbrinjavanja otpada. Inače, to je jako veliki problem upravo u svim sredinama koje se sada suočavaju sa otvaranjem tih regionalnih centara za zbrinjavanje otpada, da cijena zbrinjavanja otpada znatno raste po toni. Primjerice, bila je 50 eura, sad će biti 150 eura. E, to mi želimo izbjeći. Zbog toga dosta detaljno razrađujemo neke stvari i analiziramo kako ne bismo uletili u tu zamku. Jer naši građani ne zaslužuju plaćanje 150 ili 200 kuna zbrinjavanja otpada kad sad plaćaju 60. Razumijem, da, nikom to ne bi bilo drago. Naravno. Mnogi građane zanima i komunalna infrastruktura. Zapravo je to vrlo važno. Vi radite i na izgradnji novog magistralnog vodovoda. Jesu li radovi u tijeku ili kad će početi? Koliko je vrijedna investicija? Je li to znači da će biti i kanalizacija? Da. Dakle, problem komunalne infrastrukture u Kutini, na području grada Kutine, je zapravo dosta star problem. On je već više desetljećan problem koji su razni gradonačelnici i gradonačelnice pokušavali pokrenuti da se razriješi. Mi smo sada u fazi da smo u završnoj fazi potpunog rješenja toga problema. Dakle, sva naselja na području grada Kutine, ja vjerujem da će do 2018. ili 2019. godine dobiti vodovod. 11 od 23 naselja, nažalost, nemaju gradski vodovod. To je
kao da živite u 19. stoljeću, a ne u 21. u kojem smo sada. To jednostavno moramo promijeniti i to je bio jedan od važnih zadataka u mom mandatu. I to, iako su mnogi ljudi možda nezadovoljni brzinom rješavanja, ja sam još nezadovoljniji zbog toga što su odnosi između Hrvatskih voda, grada Kutine, Moslavine d.o.o. koja bi po zakonu trebala biti nositelj tih svih aktivnosti i Ministarstva poljoprivrede, sada je Ministarstvo zaštite okoliša nadležno. Dakle, vidite kako se tu stvari mijenjaju. Sve se mijenja, da, i to sve usporava onda. I sad, ti svi odnosi, međuodnosi zapravo usporavaju rješavanje tog ključnog problema za čitav niz naselja. Međutim, evo, ja moram reći ovako. Dakle, mi smo napokon donijeli plan kako riješiti to pitanje opskrbe vodom u svim naseljima grada Kutine. Osvojili smo preko 22 milijuna kuna zajedno s našim poduzećem Moslavina d.o.o. za dovršenje magistralnog vodovoda koji je Kutina-Lipovljani, koja je zapravo žila kucavica za sva naselja u istočnom dijelu grada. I do kraja ove godine, kada se izgradi ovaj magistralni vodovod, kad se povežu sve ove stvari koje se sada rade, a već se radi mjesec dana na tome, dio naselja Zbjegovača i dio naselja Banova Jaruga, gdje je izgrađen distributivni vodovod, će dobiti već mogućnost priključka na vodovod. Dakle, to je ostvarenje sna, više desetljetnog sna stanovnika toga dijela grada. Nažalost, nećemo moći već ove godine spojiti sva naselja, dakle Međurić, Janju Lipu, Jamarice, gornji dio Zbjegovače, dio Gojla, Batinu i tako dalje. Već ćemo morati ući u jedan drugi projekt. Ovo se financira iz europskih sredstava, a ovaj drugi projekt koji će biti vrijedan otprilike 250 milijuna kuna će isto tako biti financiran iz europskih sredstava. Mi ćemo morati pokriti nekakvih 7, 8, 9% te investicije, što će ispasti nekakvih 15-16 milijuna kuna koje ćemo morati mi osigurati da bi se izgradili ti vodovodi i kanalizacije. Ta cijela priča izgleda jako komplicirana, u stvari jest komplicirana zbog toga što se strašno puno preduvjeta mora ostvariti da bi se to izgradilo. U svakom slučaju, ove godine, do kraja godine, izgradit će se magistralni vodovod u potpunosti. Nema više ono jednu godinu za 2,5 miliona, pa sljedeće godine 3,5 miliona. Mi ove godine ulažemo 18 miliona kuna u dovršenje našeg magistralnog vodovoda na području grada Kutine, izgradnju vodospreme još 4,5 miliona kuna na području Lipovljana i s time smo stvorili preduvjete za izgradnju svih distributivnih vodovoda za sva naselja koja do sada nemaju vodu. Evo, da vas samo utješim, niti neki dijelovi grada Zagreba isto nemaju riješenu komunalnu infrastrukturu, tako da... E to ne morate mene tješiti, to tješite moje sugrađane. Da, ja ih potpuno razumijem i često dobivam upite od strane mojih sugrađana kojima je dosta čekanja. I ja to potpuno razumijem. I meni je isto već prevršilo svaku mjeru razvlačenje ovoga projekta i razvlačenje tih stvari zbog toga što se mi cijelo vrijeme, zapravo cijeli taj sustav se zapravo igra sa zdravljem mojih sugrađana. Dakle, to bi trebalo pojednostaviti, to bi trebalo omogućiti spajanje na gradski vodovod bez obzira da li smo mi zadovoljili sad milijardu papirića koje treba za taj europski projekt napraviti. Ali to je jedini način da dobijemo te novce, tih 250 milijuna, u stvari sada sa ovih 22, 270 milijuna otprilike. I samo molim naše sugrađane za još malo strpljenja. Kažu da su obrtnici motor pokretača gospodarstva. Obrtnici u Kutini su vrlo zadovoljni s vama. Jeste li vi s njima? Ja moram reći da sam ponosan na suradnju sa obrtnicima i poduzetnicima grada Kutine. Naravno da uvijek ima disonantnih tonova. Naravno da će se uvijek naći neko, a da, ti si ovom, ti si onom dao. Nismo mi dali nikome ko nije zaslužio sukladno našim kriterijima. Vrlo smo objektivno postavili kriterije i evo, baš ovih dana ćemo imati dvije dodjele. Jedna je za potpore za nove investicije i za turizam, a druga će biti potpore za samozapošljavanje, zapošljavanje i stručno osposobljavanje, zato što smatramo da u ovoj teškoj situaciji našim poduzetnicima
i obrtnicima koji su isto tako poduzetnici, trebamo pomoći. Trebamo im stvoriti nekakvu bazu na kojoj će se osloniti, gdje će moći ulagati svoja sredstva, gdje ćemo im pomoći da ulože, gdje ćemo im stvoriti uvjete da prošire svoje poslove i zaposle nove ljude. Na nedavnoj dodjeli priznanja Županijske obrtničke komore, mi smo bili jedini grad koji je dobio to priznanje. Ja to ovako dosta skromno želim naglasiti, ali drago mi je zbog toga što su prepoznali da mi imamo kontinuiranu komunikaciju i da slušamo jedne druge, da razgovaramo i unatoč tome što povremeno, kažem, imamo čak i, neću reći svađe, ali uvjeravanja da bi trebalo nešto drugačije napraviti. Ok, nema problema, ali za ovu godinu smo se posložili da ćemo napraviti to i to. Ponekad stvari treba postaviti dugoročno i mi smo to napravili. Evo, gradonačelniče, za kraj možete li mi reći nešto više o kutinskom ljetu? Počelo je kutinsko ljeto. Nakon 3 godine vi ste ga ponovno vratili u grad. Što sve Kutinčane i posjetitelje Kutine očekuje tijekom ljetnih mjeseci? Kutinsko ljeto je jedna manifestacija koja ide od 1999. godine. To je vrlo važna sastavnica društvenog života grada Kutine. Ono je zaista doprinijelo da se svim našim sugrađanima omogući sudjelovanje u sportskim, kulturnim, zabavnim manifestacijama tijekom ljeta, kada je obično Kutina potpuno opustila i potpuno umrtvila se. Dakle, mi sada već neko vrijeme imamo vrlo kvalitetan program na koji ne trošimo puno novaca. To moram naglasiti. Mi imamo 2 mjeseca događanja, a cijena toga kutinskog ljeta će biti oko 140.000 kuna. Dakle, to svi oni koji pričaju, troši se novac na ovo, na ono, ti pojma nemaju koliko drugi gradovi troše novaca na zabavu naših sugrađana, njihovih sugrađana. Mi ne idemo na velike koncerte, mi ne idemo na to da se potroše tih 140.000 kuna u 2 dana, nego smo razvukli to na 2 mjeseca. Biće vrlo zanimljivih događanja. Svakodnevno će se praktički događati ili 3 do 4 puta tjedno će se događati nešto što će privlačiti ljude van na naš novi gradski trg, na neke nove prostore. Otvorili smo i naš bazen. Taj bazen je star preko 50 godina. Na njemu nisu riješeni imovinsko-pravni odnosi, tako da se i tu moram ispričati svima onima koji očekuju više sadržaja da, nažalost, ne možemo ulagati previše novaca u njega dok nismo riješili imovinsko-pravne odnose i ne možemo dobiti dozvole za neke stvari koje trebamo razriješiti. Primjerice, mi smo htjeli ove godine toboga napraviti. Nismo uspjeli dobiti dozvolu zato što nemamo riješene imovinsko-pravne odnose i to vam je začarani krug koji možda naši sugrađani ne mogu iz prve razumjeti, ali ako mi žele vjerovati, vjerovat će mi. Ako ne žele, neće mi vjerovati, ali zaista se puno trudimo da u društvenom životu grada Kutine inoviramo. To kutinsko ljeto definitivno jest i ja ih pozivam da sudjeluju u čitavoj masi događanja koja će se dogoditi u ova sljedeća 2 mjeseca. Pa dobro, svake godine po nešto, možda sljedeće godine i bude toboga na bazenu. Pa ja se nadam zbog toga što ću početkom srpnja otići, zapravo krajem srpnja ću otići na jedno mjesto gdje ću pokušati izdogovarati stvari koje će biti dobre opet za Kutinu sa nekim investitorima koje se nadam da će obogatiti taj društveni život grada. Evo, još imamo minutu, pa kratko za kraj. Utrka za novi mandat kreće. Imamo još godinu dana, manje od godinu dana do lokalnih izbora. Ja volim reći da je ovaj posao dosta zahtjevan i da se politička situacija, kao što vidite na nacionalnoj razini, mijenja iz dana u dan i tko zna tko će biti gdje za mjesec dana, a kamoli za 11 mjeseci. Gospodine Rudiću, hvala vam puno na gostovanju na Mreži TV. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, bio je ovo Andrija Rudić, gradonačelnik Kutine. Vi budite s nama idućeg puta. Do tada, lijep pozdrav.